torta sa višnjama i turskim keksom, sastojci za fili, 900 ml mleka, 7 kašika šećera, 1 kesica vanilin šećera, 2 kesice pudinga od vanile, 1 kašika gustina 100 g maslaca, margarina za fil 2, 300 g višanja, 300 ml vode, 3 kašike šećera, 2 kašike ravne, gustina ostalo, 54 komada, oko 300 g turskog petit keksa stona mleka za ukrašavanje, 150 gešlak krema od vanile 250 ml mleka, malo sarenih mrvica, priprema fil, puding i gustim pomešati i usuti 200 ml mleka. Dobro izmešati, da ne ostanu grudvice. U 700 ml mleka staviti šećer i vanilin secer i zagrejati, ali da ne provri. Usuti puding na umerenoj temperaturi, mešati da se zgusne. Skloniti sa dodati maslac, margarin i izmešati da se otopi i sjedini. Fil 2. U šerpu staviti višnje, usuti vodu, dodati šećer, promešati i kad provri, kuvati oko 5 minuta na umerenoj temperaturi. Usitniti štapnim mikserom, Gustin razmutiti sa malo vode i usuti u višnje. Mešati da se zgusne. Na tacnu staviti obruč 25x35 cm i poređati red keksa 18 komada. Keks utopiti malo u mleko. Preko staviti fil i polovinu ukupne količine, zatim fil 2, polovinu ukupne količine. Pa drugi red keksa, Zatim rasporediti preostalu količinu fila 2 pa preostalu količinu fila i završiti redom keksa. Ostaviti da se ohladi i stegne. Ja sam ređala u pleh obložen folijom, pa sam posle okrenula na tacnu. Skinuti obruč, umutiti šlak sa mlekom i ukrasiti tortu. Vratiti na kratko u frižajder. Iseći i poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.